Prvo, znate li vi zašto je gospodin Ćorić morao otići, odnosno je li točno da je morao otići zbog sumnje da će biti obuhvaćen istragama? Ćorić je odlično radio svoj posao i mislim da kada se komentira njegov rad, dovoljno je reći da iza njega ostaje jedan LNG terminal koji je jako važan, posebno u ovoj situaciji, kao jedan strateški projekt koji nam omogućava sigurnu opskrbu plinom u ovim teškim trenucima. A znate li zašto onda mora otići? Kao što sam rekao, mogu komentirati njegov rad koji mislim da je bio dobar. Kažem, napraviti LNG u svom mandatu nije mala stvar. Malo prije kaže gospodin Lalovac da on zadnjih 7 mjeseci očito ništa nije radio jer je čekao odlazak u HNB. Brine li vas onda stanje koje će vas dočekati u ministarstvu? Sa gospodinom Ćorićem obavio sam nekoliko razgovora, uputio me, dao mi jednu široku sliku što se tiče ministarstva. Sljedeći tjedan ću se detaljno upoznati s nekim stvarima i daću sve od sebe, kao što sam već rekao, da rezultati tog ministarstva i svih ljudi koji sa mnom tamo budu radili, budu na ponos i svima nama i nadam se da ćete i vi to isto tako prepoznati. Jutro, samo još jedno pitanje, ako mogu, jutro su 8:30 prvi prosvjed protiv vas ispred Sabora, ekološki aktivisti koji smatraju da niste kompetentni za resor brige o klimatskim promjenama. Pa reći vam da ne postoji škola za ministra, jer vjerujem da se vi možete s tim složiti. Međutim, zadatak ministra je da se okruži vrhunskim stručnjacima u svim područjima, a to je ono što planiram raditi. Moja vrata, to sam jučer rekao na Odboru za okoliš, su prema svima iz NGO sektora otvorena. Rado ću, nisam znao za prosvjed, nisam uspio to vidjeti, rado ću saslušati sve ono što ljudi koji se tamo okupili imaju za reći i sve ono što je dobro, kvalitetno, sigurno isto tako akceptirati. Dok ste bili u kampanji za zagrebačkog gradonačelnika, najavljivali ste izgradnju cjepiva u Zagrebu, najavljivali ste veliki iskorak vezan za Imunološki zavod, sad ste na poziciji ministra gospodarstva, pa vam možda pruža još i više mogućnosti povlačenja takvih poteza nego što biste to bili kao zagrebački gradonačelnik. Koji su vaši planovi sa Imunološkim i sa područjem cjepiva u Zagrebu? Pa znate što, osvrnut ću se malo na ovo vaše pitanje. Istina je da sam ja dao i neke nespretne izjave u toj kampanji. Međutim, ima jedna poslovica koja kaže da utakmica ne završava zadnjim sučevim zviždukom, nego onda kada svi koji su igrali izvuku neke pouke. Ja sam svoje pouke izvukao, napredovao sam u nekim segmentima, neke su moje izjave isto tako i pogrešno interpretirane, a dozvolit ćete mi da konkretno o svim projektima koje će ministarstvo raditi, ono čime ću ja upravljati, gdje ću biti nadležan, da kada se detaljno upoznam s time, vrlo rado ću vam odgovoriti, bit ću vam na dispoziciji i u ovom trenutku ja gledam prema budućnosti, a ne na ono što se događalo u kampanji. Mogu, kako ste vi sad dotaknuli tu temu kampanje, mogu poslati poruku s ovog mjesta da ću biti partner i gradu Zagrebu i svim gradovima u našoj domovini kako bi svi zajedno išli naprijed. Dok smo šli samo na temi kampanje, tvrdili ste nakon završetka zagrebačkih izbora da su vas novinari sabotirali, namjerno vam miješajući ime, brkajući ime. Tvrdite li to i dalje, jeste li dalje u to uvjereni ili ako ste shvatili da ste bili u krivu, hoćete li se ispričati novinarima? Kao što sam rekao, ne znam kada sam ja to tvrdio, međutim, kao što sam rekao, bilo je mojih nespretnih izjava, neke su moje izjave i nasmijale brojne ljude, što isto mislim da nije tako loše, a ne znam, kada pogledate sve kampanje, nisam ja jedini koji je davao te neke nespretne izjave, ali kao što sam rekao, gledam prema naprijed, pozivam vas sve na suradnju, nadam se da ćete dobre poteze i dobre stvari koje ćemo mi raditi u ministarstvu, ne znam, kad bi sa pola žara to prenosili kao neke stvari koje sam ja rekao, mislim da bi to bilo super. Hoćete li još uvijek uvjereni da su vam novinari sabotirali kampanju? Predsjednik stranke je čak govorio da je glasnogovornik vlade Marko Milić učinio izvješće o tome koliko je puta namjerno krivo spomenuti o vašem imenu kako bi vas sabotirao u kampanji. Čak nam je bilo obećano da će nam to izvješće biti dano, to se nikad nije dogodilo. Iz današnje perspektive, jeste li vi dan danas uvjereni da vas je netko, možda čak i neke kolegice s moje televizije, namjerno sabotirao u vašoj kampanji, namjerno vam govorio krivo ime ili niste? Ako niste, dugujete li tim ljudima ispriku? Sa svim kolegicama sa vaše televizije s kojima ja imam komunikaciju, imam odlične odnose. a ponovno ću vam ponoviti, gledamo u budućnost, imamo jednu nestabilnu situaciju, rusku invaziju na Ukrajinu, imamo situaciju gdje moramo voditi računa o energentima, već je donesen paket mjera kako bi se pomogao gospodarstvu, kućanstvima, prema tome važno je pratiti tu situaciju, analizirati kako možemo pomoći našim sugrađanima i poduzetništvu. Komunikaciju s novinarima, onda ćete se valjda složiti samo da je važno da ovu situaciju raščistimo do kraja. Jeste li vi danas uvjereni ili niste? Užasno jednostavno pitanje. I vi to znate, jeste li uvjereni ili niste? Da su vas novinari namjerno sabotirali u kampanji za gradonačelnika. Odgovorio sam vam na to pitanje, svima, ako se sjećate, ove zadnje, jesam, samo sekundu, molim vas, kada neću se više vraćati na kampanju, ni ću odgovarati na jedno vaše pitanje, samo, dozvolite gospodine Krešić. Ako se sjećate, a vi ste dobro pratili tu kampanju, u mom završnom govoru, kad su se pojavili rezultati, tada sam se ispričao svima onima, ako sam slučajno nekoga, nehotice i uvrijedio, rekao možda nešto što nije bilo neprimjereno. Prema tome, van toga nemam više što govoriti što se tiče kampanje. Rekao sam, bilo je nespretnih izjava, neke su bile krivo interpretirane, ali to je bilo prije godinu dana. Važno je ono što će se događati u budućnosti, stojim vam svima na raspolaganju, više manje svi imate moj broj, jednako kao NGO sektoru, moja vrata su svima otvorena. Možeš jedno samo pitanje o ovom, samo da završimo. Samo da budemo precizni, premijer je taj koji je insistirao na tome da je bila zavjera protiv vas. Je li vam naštetio dugoročno što se tiče imidža u javnosti tim insistiranjem nakon tih izbora? Premijer Plenković. Premijer Plenković mi je ukazao veliko povjerenje, veliku čast i rekao sam u uvodu veliku obvezu da sada pokažem sve što mogu, sve što znam. Voljan sam danonoćno raditi na dobrobit svih naših sugrađana kako bi dao doprinos gospodarstvu. Rekao sam, bilo je mojih izjava nespretnih s moje strane, od toga ne bježim i pozivam vas sve da zajedno gledamo u budućnost, a ne ono što se događalo prije godine. Imam ja pitanje za... Kako smatrate da je ministar Ćorić izvrsno radio svoj posao, što vi smatrate da ćete činiti bolje? Pa, kao što sam rekao, gospodin Ćorić mi je dao jednu širu sliku, trebam otići u ministarstvo, detaljno se upoznati sa projektima koji se tamo događaju, ne počinje stvar sada sa mnom, puno projekata je u tijeku. Kada se detaljno upoznam sa svima u ministarstvu, vrlo rado ću vam odgovoriti na sva pitanja. Dobro, kadrovsko osvježenje koje vi donosite, govorimo se sad o budućnosti, pa recite nam što vaš dolazak donosi recimo poduzetnicima? Hoćete li pokrenuti neke inicijative za unapređenje investicijske klime ili za smanjenje birokracije ili riješiti neki problem koji hrvatsko poduzetništvo vuče već zadnjih 15-20 godina? Hoće li vaš dolazak imati, hoće li poduzetnici imati neke koristi od vaše dolazka u tom smislu? Da ćete pokrenuti neke reforme koje se već jako dugo čekaju, a nikako da se događa? Evo, dozvolit ćete da vam kažem jednu inicijativu krajem 6. mjeseca ili početkom 7. mjeseca. Planiramo raspisati natječaj koji se odnosi na nacionalni plan oporavka i otpornosti u okviru komponente otporno, zeleno i digitalno gospodarstvo. Biće skoro 2 milijarde kuna bespovratnih sredstava na raspolaganju koji će ići upravo poduzetnicima, mikro, malim i srednjim poduzetnicima, a čak i onima koji imaju do 3000 zaposlenih, što je prvi put. Znači to će sve ići prema digitalizaciji, transformaciji njihovog poslovanja, prema boljim i jačim tehnologijama. Svi znate da kad koristite jače tehnologije imate puno veću produktivnost, a onda naravno to i pozitivno utječe na gospodarska kretanja u zemlji. Dobro, to je natječaj. Ja sam mislim na neku strukturnu reformu koja će u sljedećih 100 godina olakšati investitorima u smislu. Pa evo, dozvolit ćete mi, naravno, znači sve ono što bude na korist poduzetnicima, da će se ići u tom smjeru. Otvorit ću dijalog i sa svim udruženjima poslodavaca, slušat ću gospodarstvenike i kao što sam rekao, zadatak ministra iz moje perspektive je okružiti se jako kvalitetnim ljudima koji vam mogu dati određene savjete. To planiram raditi, slušati struku i raditi ono što je najbolje za gospodarstvo i za poduzetnike.